Danas pitamo stručnjaka za pranje posuđa. Koje vam sredstvo za pranje posuđa najviše odgovara? Bez dvojbe, Pur Extra. Djeluje kao lopatica za masnoću. Tako da je i do 50% jači od uobičajenih sredstava za pranje posuđa. Pur Extra, snažan kao lopatica za masnoću. Dvostruko više sadržaja. Izdvojeni TV program. Extra vam daruje putovanje na kanadske otoke. Tom Ekstrom provedite zimu na suncu. U novoj godini novim Kronet korisnicima do 300 kuna za razgovore i poruke. Birajte iz Kronet ponude. Siemens M55 759 kuna. Nokia 3100 759 kuna. Motorola C450 359 kuna. I poklon CD Discomania za sve. U novom Globusu. Izbori u SDP-u. Tko poslije Račana? Izbori u Slavoniji. Povratak gubernatora Glavaša. HDZ-ov desant na poduzeća. Smjena 15 direktora. Globus. Samo bitno. Stručnjak za čokoladu. Menadžer onih neodoljivih 5 minuta. Seizmolog raspasanih pokova. Vi, ambasador hirovitosti. Čekanje je završilo. Vaš automobil je stigao. Nova Lanča Y. Zadovoljstvo postoji zbog mene. U subotu 24. siječnja u 22 sata. Ako tražite način da promijenite svoj život, možda je pravo mjesto za vas. Welcome to Fight Club. Ali upamtite, prvo pravilo kluba boraca. You do not talk about Fight Club. Nominirani za Oscara Edward Norton, Brad Pitt i Helena Bonham Carter. U filmu koji ste s nestrpljenjem čekali. Klub boraca. U subotu 24. siječnja u 22 sata samo na Novoj TV. Thanks, bye. Trenuci koji traju. Od sada i njega usana traje dulje. Najbolji Lodelo Classic ikada. Apsolutna inovacija. Brev dezinfekcijsko sredstvo za čišćenje. Odstranjivač vodenog kamenca i izbjeljivač u jednom. Kao pedijatar vam mogu reći, potrebne su vam čistoća i dezinfekcija. S novom tehnologijom dvodjelne boce, Brev uklanja kamenac i uništava sve bakterije i viruse. Za čistoću i dezinfekciju. Sigurni u svom domu s Brevom. Svjetska inovacija. Brev dezinfekcijsko sredstvo za čišćenje. Henkel kvaliteta. Call me baby. Možeš li odoljeti srebrnom iskušenju? Prepusti se. Očekuju te totalno seksi.
Jaguar. Dajnerska kartica s računom od 10, 50 i 100 tisuća kuna te pretplata na El Magazin. Šalji kodove SMS-om. Coca-Cola Light. Srebrno iskušenje. Samo u Areni. Drama Arsena i Gabi. Arsen Dedić čeka preslađivanje jetre. Arena sve zna. Poput onih svjetljenika, vaši zubi izloženi su svakodnevnim neprekidnim udarima. Upravo stoga vam je potrebna svakodnevna njega Aquafresh Total Care. Napredna, znanstveno dokazana formula pomaže u uklanjanju ranog stadija karijesa. Za snažne i zdrave zube, za cijeli život. Aquafresh Total Care. Sanaderova čistka, 20 ambasadora odlazi iz diplomacije. Veliki nacionalov dosje, kako prestati pušiti? Katastrofa u centru Zagreba, amonijak i klor mogu pobiti sve Zagrepčane. Zaštitite se na vrijeme. Multilock, protuprovodna vrata, brave, cilindri, lokoti, sefovi. Vrhunska sigurnost, Multilock. National Geographic Hrvatska, mnogo više od časopisa. Jeste li osigurali svoj primjerak? I u novoj godini zapleši u Simpa disco pakete. Sony Ericsson T610, 1998 kuna. Samsung X100, 1498 kuna. Sony Ericsson T230, 898 kuna. Disco fora ispod bora. Uz svaki kupljeni Simpa paket darujemo najveće disco hitove na CD-u. Discomania. U ponedjeljak 26. siječnja u 22 sata. Megahit na Novoj TV. Najslavniji hollywoodski par Tom Cruise i Penelope Cruz, te Cameron Diaz i Kurt Russell. Vanilla Sky. Zaboravi sve što znaš u životu i otvori oči. U ponedjeljak 26. siječnja u 22 sata. Megahit samo na Novoj TV. Legenda s prijateljima, Oliver i prijatelji, Vjeruj u ljubav, 18 dueta, Oliver i prijatelji i Croatia Records. Nove sunčane pjesme legendarnog Vinka Coce, Odriši mi dušu, novi CD i kaseta, 10 novih pjesama Vinka Coce s mirisom mora u izdanju Croatia Records. Mrlje od voćnih sokova, kole i kave pravi su izazov. Novi univerzalni Benishox Action prijetnja je tim mrljama. Aktivni kisik prodire duboko u vlakne tkanine, podiže i odstranjuje mrlje. Uzmimo na primjer mrlje od soka. Ponekad je namakanje rješenje, a da bismo vam pokazali koliko je učinkovit Oxy Action, dodat ćemo jod, žličicu Oxy Actiona i pogledajte rezultat. Dodajte Oxy Action tople vodi i otopino nanesite na mrlje na tkanini. Čisto otkriće, novi Vanish Oxy Action, univerzalni odstranjivač mrlja. Kupite! U petak 16. siječnja u 21.30, parodija na račun modnog cirkusa. Ben Stiller i Mila Jovović u komediji sa stilom. Zoolander u petak 16. siječnja u 21.30, samo na Novoj TV. U ponedjeljak, 19. siječnja u 22 sata. Da bi imali budućnost, moraju preživjeti njenu prošlost. Oskarovka Nicole Kidman i Ben Chaplin u filmskoj romantičnoj drami Ljubav prije svega. U ponedjeljak, 19. siječnja u 22 sata, samo na Novoj TV. I don't know you. And I don't know you either. Uskoro, pratite nezaboravne avanture i pustolovine Steve'a Irvinga, poznatog kao lovac na krokodile, koji je odlučio otići na najudaljenije dijelove zemaljske kugle, kako bi nas upoznao s najneobičnijim životinjama svijeta. Budite svjedoci nezaboravnih trenutaka. Lovac na krokodile. Uskoro, samo na Novoj TV. Dobro večer, dragi gledatelji. Vidimo kako sutra sunčano vrijeme očekuje mediteranske krajeve. Kiša će padati u Londonu, a snijeg od Helsinkija do Kijeva. Ostali prikazani gradovi će imati uglavnom oblačno vrijeme. Temperature će dostići najviših 17 stupnjeva u Ateni, to jest najnižih minus 7 u Oslu. Pogledajmo još jednom vrijeme i temperature prikazanih metropola.
Sutra našu zemlju očekuje oblačno vrijeme s kišom, to je snijegom u gornjim nizinama unutrašnjosti. Poslije podne će na zapadu doći do razvedravanja. Istočni predjel očekuje oblačan dan, padat će kiša posebno u prvom dijelu dana. Temperatura će doseći 5 stupnjeva na istoku regije. Sjeverne i središnje krajeve očekuje oblačno vrijeme uz kišu, ponegdje moguć i snijeg. Temperatura će doseći 4 stupnja. U Gorskom kotaru i Lici očekujemo oblačno vrijeme također s kišom i snijegom. Temperatura će doseći 3 stupnja u Ogulinu te u Gračacu. Istru i Primorje očekuje kiša u prvom dijelu dana te poslije podnevno razvedravanje. Puhat će jaki sjeverozapadnjak uz temperature do 8 stupnjeva. Sjeverna i srednja Dalmacija će imati također oblačen dan s kišom, jakim sjeverozapadnjakom i temperaturama do najviših 10 stupnjeva. Južnu Dalmaciju očekuju oblaci i kiša tijekom cijelog dana. Temperature će doseći 12 stupnjeva u Cavtatu te u Dubrovniku i to uz sjeverozapadnjak. Zbog poteškoća koje bi zahlađenje moglo uzrokovati kod kroničnih bolesnika s astmom i reumom, isti posebnu pažnju trebaju posvetiti zaštiti od hladnoće. Pregled vremena sponzorira Cilit. Doviđenja. Dolazi nešto novo od stručnjaka za vodeni kamenac. Cilit gel. Gel je gust i djeluje točno tamo gdje ga nanesete. Na taj način uklanja i najtvrđe mrlje. Novo Cilit gel. Manje bora i vaša se koža osjeća puno bolje. Q10 plus protiv bora djeluje u skladu s koži srodnim koenzimima Q10 plus R. Visoko učinkovita njega protiv bora u harmoniji s vašom kožom. Q10 plus. Samo Nivea Visage. Od sada je učinkoviti lagani fluid za normalnu mješovitu kožu. You guys got big plans for Harry's birthday? Legenda s prijateljima, Oliver i prijatelji, Vjeruj u ljubav, 18 dueta, Oliver i prijatelji i Croatia Records. Nove sunčane pjesme legendarnog Vinka Coce, Odriši mi dušu, novi CD i kaseta, 10 novih pjesama Vinka Coce, S mirisom mora, u izdanju Croatia Records. Mrlje od voćnih sokova, kole i kave pravi su izazov. Novi univerzalni Vanish Oxy Action prijetnja je tim mrljama. Aktivni kisik prodire duboko u vlakne tkanine, podiže i odstranjuje mrlje. Uzmimo na primjer mrlje od soka. Ponekad je namakanje rješenje, a da bismo vam pokazali koliko je učinkovit Oxy Action, dodat ćemo jod, žličicu Oxy Actiona i pogledajte rezultat. Dodajte Oxy Action tople vodi i otopino nanesite na mrlje na tkanini. Čisto otkriće, novi Vanish Oxy Action, univerzalni odstranjivač mrlja. Kupite! Petak 16. siječnja u 21.30. Parodija na račun modnog cirkusa. Ben Stiller i Mila Jovović u komediji sa stilom. Zoolander u petak 16. siječnja u 21.30 samo na Novoj TV. Surprise! U ponedjeljak 19. siječnja u 22 sata. Da bi imali budućnost, moraju preživjeti njenu prošlost. Oskarovka Nicole Kidman i Ben Chaplin u filmskoj romantičnoj drami Ljubav prije svega. U ponedjeljak, 19. siječnja u 22 sata, samo na Novoj TV. I don't know you. And I don't know you either. Uskoro, pratite nezaboravne avanture i pustolovine Steve'a Irvinga, poznatog kao lovac na krokodile, koji je odlučio otići na najudaljenije dijelove zemaljske kugle kako bi nas upoznao s najneobičnijim životinjama svijeta. Budite svjedoci nezaboravnih trenutaka. Lovac na krokodile. Uskoro samo na Novoj TV. Dobro večer, dragi gledatelji. Vidimo kako sutra sunčano vrijeme očekuje mediteranske krajeve. Kiša će padati u Londonu, a snijeg od Helsinkija do Kijeva. Ostali prikazani gradovi će imati uglavnom oblačno vrijeme. Temperature će doseći najviših 17 stupnjeva u Ateni, to jest najnižih minus 7 u Oslu. Pogledajmo još jednom vrijeme i temperature prikazanih metropola. Sutra našu zemlju očekuje oblačno vrijeme s kišom, to je snijegom u gornjim nizinama unutrašnjosti. Poslije podne će na zapadu doći do razvedravanja.
Istočni predjel očekuje oblačan dan, padat će kiša posebno u prvom dijelu dana. Temperatura će doseći 5 stupnjeva na istoku regije. Sjeverne i središnje krajeve očekuje oblačno vrijeme, uz kišu je ponegdje moguć i snijeg. Temperatura će doseći 4 stupnja. U Gorskom kotaru i Lici očekujemo oblačno vrijeme, također s kišom i snijegom. Temperatura će doseći 3 stupnja u Ogulinu te u Gračacu. Istru i Primorje očekuje kiša u prvom dijelu dana te poslije podnevno razvedravanje. Puhat će jaki sjeverozapadnjak uz temperature do 8 stupnjeva. Sjeverna i srednja Dalmacija će imati također oblačan dan s kišom, jakim sjeverozapadnjakom i temperaturama do najviših 10 stupnjeva. Južnu Dalmaciju očekuju oblaci i kiša tijekom cijelog dana. Temperature će doseći 12 stupnjeva u Cavtatu te u Dubrovniku i to uz sjeverozapadnjak. Zbog poteškoća koje bi zahlađenje moglo uzrokovati kod kroničnih bolesnika s astmom i reumom, isti posebnu pažnju trebaju posvetiti zaštiti od hladnoće. Pregled vremena sponzorira Cilit. Doviđenja. Nešto novo od stručnjaka za vodeni kamenac. Cilit gel. Gel je gust i djeluje točno tamo gdje ga nanesete. Na taj način uklanja i najtvrđe mrlje. Novo Cilit gel. Manje bora i vaša se koža osjeća puno bolje. Q10 plus protiv bora djeluje u skladu s koži srodnim koenzimima Q10 plus R. Visoko učinkovita njega protiv bora u harmoniji s vašom kožom. Q10 plus. Samo ni da ja vizaž. Od sada je učinkoviti lagani fluid za normalnu mješovitu kožu. You guys got big plans for Harry's birthday? On će riskirati sve da spasi najboljeg prijatelja. Priča o junaštvu, odanosti i ljubavi. Nezaboravno putovanje u potrazi za iskupljenjem. 4 pera. Vana, hrabra kao prije, uz 10 novih pjesama i hitovima. Ne govori sve na glas i kao da me nema. Vana, hrabra kao prije, u izdanju Croatia Records. Sati, film o tri žene, tri vremena i tri mjesta, dobitnik Oscara i 9 nominacija. Priča o romanu Virginia Woolf, priča s neponovljivom Nicole Kidman, Meryl Streep i Julianne Moore. Sati, na VHS-u i DVD-u. Sutra u 20.30. Nova TV nastavlja potragu za zvijezdom novog kulinarskog šova. Naši vam kandidati pokazuju svoje specijalitete i uvode vas u svijet gastronomskog užitka. Sutra u 20.30. Samo na Novoj TV. Subotu 17. siječnja u 21.45. Vrhunska francuska akcija s Richardom Aconinom i Anne Parillo. Gangsteri. U subotu 17. siječnja u 21.45. Samo na Novoj TV. Hey. Whoa, a carton of smokes Aquanet. Pradavno zlo ponovno dolazi u ovo stoljeće. Nastavak najstrašnijeg i najuzbudljivijeg filma Dracula 2000. Ostavite svjetlo upaljeno. Dracula 2. Uznesenje. Dolazi Oluja. Dvostruki album Kolonije. 13 novih pjesama plus 10 remiksa na novom CD-u. Dolazi Oluja. Kolonija. Petkom u 20.30. Lude 70. Višestruko nagrađivana i duhovita serija s novim nastavcima i novim gostima. Petkom u 20.30 samo na Novoj TV. U subotu 17. siječnja u 20 sati Charlie Sheen, Donald Sutherland i Linda Hamilton u trileru o životu, slobodi i potrazi za apsolutno moći. Šifra zavjera. U subotu 17. siječnja u 20 sati samo na Novoj TV. U nedjelju 18. siječnja u 20.30.
Avantura postaje noćna mora. Jennifer Lopez, Ice Cube i Oskarovac John Voight. U trileru koji vas ostavlja bez daha. Anaconda. U nedjelju 18. siječnja u 20:30 samo na Novoj TV. Dolazi nešto novo od stručnjaka za vodeni kamenac. Cilit gel. Gel je gust i djeluje točno tamo gdje ga nanesete. Na taj način uklanja i najtvrđe mrlje. Novo Cilit gel. Hej, to je nešto novo. Aha, upravo ono što sam tražila. Snažan, a opet vrlo nježan. Novo iz Nivee, prva linija za njegu protiv prhuti. Snažan, protiv prhuti, vrlo nježan prema kosi. Je li to taj? Definitivno. Novo iz Nivee, vrhunska njega s izuzetnom djelotvornost. Acer Informatika, najpovoljnije cijene računala, krediti do 24 rate, besplatna dostava po cijeloj Hrvatskoj, isporuka odmah, poslovnice u Zagrebu, Rijeci i Varaždinu. U svako kupljeno računalo poklanjamo pretplatu na kompjutorski časopis Vidi. Sutra u 21:30, parodija na račun modnog cirkusa. Ben Stiller i Mila Jovović u komediji sa stilom. Zoolander, sutra u 21:30, samo na Novoj TV. Surprise! U utorak, 20. siječnja u 21:30. Utmica koja se pretvorila u putovanje života. Nominiran za Oscara Woody Harrelson i John Seda. U drami Lovac na sunce. U utorak, 20. siječnja u 21:30, samo na Novoj TV. U ponedjeljak, 26. siječnja u 22 sata. Megahit na Novoj TV.
Najslavniji hollywoodski par Tom Cruise i Penelope Cruz, te Cameron Diaz i Kurt Russell. Vanilla Sky. Zaboravi sve što znaš u životu i otvori oči. U ponedjeljak, 26. siječnja u 22 sata. Megahit samo na Novoj TV.